Znam da Bitcoin ne zanima mnogi od vas, znam da mnogi, pogotovo početnici, traže neke druge projekte uh, u koje će uložiti novac, jer vjeruju da će baš ti projekti napraviti puno veće x-eve i imaju ima, ima taj osjećaj da je Bitcoin za njih završena priča, jer ga nisu otkrili prije jako puno godina. E sad ovako, svaki dan dobivamo pitanja za razno razne projekte gdje kupiti ovaj projekt, gdje kupiti onaj projekt. ja kažem, ajde da ponovimo po tisuću i stoti puta ovu temu za sve one nove koji će tek doći, a možda i za stare da se podsjete kako je najlakše jedan kroz jedan imati točne informacije, da si ne dozvolite slučajno da guglate da pretražujete ko zna gdje i ne daj Bože da kliknete na nešto krivo, kako sa izvora dobiti ovakve informacije. Kratko, jasno, u nastavku vraćamo se za 9 sekundi. Ljudi, meni je drago da ste vi ovdje, ali bit će mi još draže ako shvatite da sve što ću sada reći nije financijski savjet ništa ovdje nije bilo i nije neće biti financijski kripto savjet. Tako da eto morate biti na oprezu sami za sebe donosite sve vaše odluke, svaki vaš potez mora biti slučaj rezultat vašeg vlastitog istraživanja i promišljanja. Neću reći da mi je pukao film, nego rekao sam ajde idem sad opet objasniti ovima uh, kad šalju ovakve poruke, gdje da kupim neku kriptovalutu. Ljudi, proces je najjednostavniji proces na svijetu. Ja ću vam reći gdje da kupite, isto tako reći ću vam i gdje možete pronaći najnovije vijesti iz kripto svijeta, a to je na našem portalu kripto. To ćete nakon ovog videa. Trudimo se svaki dan, bit će mi drago da zapratite. Međutim, ja ne znam gdje vi pretražujete a, projekte, gdje gledate, gdje provjeravate. Moja preporuka svakome, iako ništa ne bi trebalo ovdje biti preporuka, ali nemojte googlat ni slučajno. Nemojte googlat. Neko će prijeći igricu, neko će dobro napraviti SEO optimizaciju, iskočit će vam nešto što vi možda ne bi htjeli da vam iskoči, kliknit ćete krivo, ostaćete bez svega i tako dalje. Jedna od najpopularnijih stranica na svijetu, CoinMarketCap, CoinGecko, TapTools, ima ih svakakvih. Evo ja ću sad dati primjer na, primjer na stranici Coin Gecko iako svatko ima ono što voli svatko gleda tamo gdje on želi pretraživati projekte. Na ovoj stranici su najčešće apsolutno svi projekti koji su trenutno na tržištu, sve što vrijedi je već ulistano na ovakve stranice i moja preporuka svakome koga zanima, čuo je za neki projekt, zanima ga nešto da investira, ne zna gdje ga, da ga nađe. Najlakši primjer, evo, dobio sam prije poruku, Jure, gdje da kupim stav. Nemojte sad kupovati staf, nego vam samo želim pokazati na primjeru kako pronaći gdje kupiti taj stav. Znači nije Bitcoin, nije Ethereum, pa da vi znate da je na svim svjetskim mjenjašnicama. Postoje projekti koji su samo na jednoj mjenjašnici i ne možete ih kupiti nigdje drugdje. I zato je važno, ovdje odete na tražilicu, evo ja ću sad ovdje za primjer upisati S-T-U-F-F, f. Upisao sam stav, evo ga staff.io, kliknio sam na njega i sad će se meni ovdje prikazati normalni oni podaci po tjednima, po mjesecima, sedam dana, mjesec dana, nebitno, market cap, bla, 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 to je taj projekt. I ja sad ovdje imam opciju, imam opciju na koju ja mogu kliknuti i ta opcija je ova ovdje gdje piše market, vidite ovo. Kad sam kliknuo na market, otvori mi se jedna ovakva stranica na kojoj ja mogu vidjeti, ovo su dvije reklame, ovo, znači ovo zeleno su reklame. Ja sad ovdje imam podatke, aha, ovaj projekt se može kupiti samo na jednoj centraliziranoj mjenjačnici, to je mjenjačnica MEXC, i ovaj projekt se može preko min swapa swapati iz kardana u uh, stav. Znači ovaj ovdje projekt ima samo dvije mogućnosti, recimo, koje su po meni uh, jedine u ovom trenutku i po ovome što vidimo, 84% volumena se događa trgovine na mjenjačnici MEXC i 15% za sve one koji se bave svopanjem i to je to. I nema sad gdje je, tu je, za bilo koji projekt, što god vas zanima, najvažnija stavka je doslovno kliknuti na taj projekt, kliknuti na rubriku Market i sve će vam dalje biti jasno.